Između djece i starijih osoba postoji neka srodnost. Jedni se pripremaju za život, dok se drugi s njima opraštaju. Ako između nas i dječice postoji neka tajna veza, to je opet lijepa prilika za naše poslanje. Ne možemo trčati kao oni. Njihove igre za čas nas umore. Ako su oni umorni, mi smo im tada sklonište. I ako treba obrisati suzu, puhati na svježu ranu, popraviti ležaj, blagosloviti prije spavanja, učiniti sitnu uslugu, to su sjećanja koja djeca dugo, dugo nose u život. Ta i sami ih rado nosimo. Ostavimo im te lijepe uspomene. Isto tako, mladi u svojoj nutrini osjećaju tko ih voli, a tko ih silom podnosi. Roditelji danas čine dvije pogreške. Ili su prestrogi, ili previše popuštaju. Imaju toliko snage da svakoj stvari nešto prigovaraju. Mladi to opet često osjećaju kao da ih roditelji ne razumiju. I upravo je nevjerojatno, obraćaju se baki i djedu. Blagi osmijeh, pogled pun razumijevanja, dobrohotna riječ otvara srca. Ponekad su roditelji ljubomorni na djeda i baku. Besmislen je takav strah. Oboje je blagotvorno. Potrebna je čvrsta ruka oca i majke. A kako je dobro ako baka zagrli, a djedova odlučna i topla riječ pokaže mladom čovjeku put iz nevolje. Takve starije osobe nisu nikada osamljene. Bilo da žive u obitelji ili iza samostanskih zidina, bilo kao svećenici, liječnici, socijalni radnici. Budući da žive s mladima, ostaju duševno mladi. I zato se njihova riječ sluša među mladima. Zadrti i zagriženi, ogorčeni kritičari nemaju pristupa mladima.